Luna Giovanni i Anabela Atijas definitivno su trenutno najpopularnije majka i čerka na domaćoj stradi. Njihove svađe i sentimentalne trenutke u zadruzi prati milionski auditorijum, a gledaoci neredko komentarišu da su njih dve veoma slične jer krv nije voda. Na Facebook grupama posvećenim zadruzi gledaoci dele snimak na kojem se vidi kako Anabela i Luna istovremeno jedu te stenine. Zanimljivo je to što osim što Luna fizički podsjeća na Anabelu, u ovom videu njihovi pokreti deluju bukvalno preslikano. One istovremeno prinose viljušku stima i počinju da žvaću, liče ko jaje jajetu. Ovo je dokaz da je genetika pravo čudo. Glasi komentar uz ovaj video.